Općina Lukovac raspisala je javni poziv za odabir korisnika sredstava za poticaj zapošljavanju kroz subvencioniranje kamata za obrt fizičkim licima koja imaju prebivalište na području naše općine. Za ovu namjenu obezbijeđeno je ukupno 20.000 konvertibilnih maraka. Radi se o starim, tradicionalnim kao i posebnim obrtima koji su definisani uredbom objavljenom u službenim novinama Federacije Bosne i Hercegovine. Budžet općine Lukovac za 2018. godinu u službi za opću upravu prirode i društvene djelatnosti predviđena su ročna sredstva u iznosu 20.000 konvertibilnih maraka za subvencioniranje kamata za obrt licima koji prvi put zapošljavaju. Na prijedlog ove službe načelnik je donio odluku polovinu septembra mjeseca 2018. godine i tom odlukom su utvrđeni kriteriji i sačinjeni su način kako da će biti objavljen javni poziv povodom toga. Tako je 4.10.2018. godine općina Lukovac, odnosno općinski načelnik, objavio javni poziv sa subvencioniranje kamata kroz zapošljavanje za poticaj za, za obrt, tako da je. U samom javnom pozivu propisani su i uslovi ko može, znači samo se radi da fizička lica koja prvi put zapošljavaju ili su privremeno zaposlena mogu podnijeti zahtjev za subvencioniranje kamata za obrt ovoj službi i podnijeti određene prijave koje su napisane u javnom pozivu. Dakle, da danas je evo 9.10. još niko se nije prijavio. Ukoliko bude prijava, komisija će sjesto vratiti prijave i predložiti općinskom načelniku za subvencioniranje kamata svim onim koji se budu prijavili na ovaj javni poziv. Kao jedan od uslova za dobijanje sredstava za poticaj zapošljavanju kroz subvencioniranje kamata za obrt jeste da korisnik ima prebivalište na području općine Lukovac najmanje godinu dana. Javnim pozivom definisana je dokumentacija koju su kandidati dužni priložiti kako bi njihova aplikacija bila validna. Javni poziv ostaje otvoren 15 dana od dana objavljivanja, a isti je objavljen na web stranici kao i oglasnoj ploči općine Lukovac.